Idemo dalje. Sljedeća pojedinačna rasprava je ona kolegice Karoline Vidović Krišto. Izvolite. Dame i gospodo, uređeno tržište rada jest pretpostavka za uspješnu državu, tj. Zadovoljne žitelje te države. Na početku se želim jasno suprotstaviti propagandnim trikovima koji se ovih dana nameću našoj javnosti, da je stanje u Hrvatskoj upravo onako kako treba biti, jer navodno ne može biti bolje, da naši radnici imaju prevelika prava i slične manipulacije. Ovo su u potpunosti lažne teze, jer kada pogledamo primjerice zaposlenike u Njemačkoj te visinu plaća istih, onda bi po logici hrvatskih manipulatora Njemačka bila nerazvijena i neuspješna. Ali činjenica je da su upravo visoko plaćeni zaposlenici i uređeno tržište rada Njemačku učinili uspješnom i najvećim izvoznikom na svijetu. Dame i gospodo, jedan je uzročnik svih problema u Hrvatskoj, a on se zove bezakonje i nejednakost. To bezakonje razara i tržište rada o kojemu sada govorimo. Moramo pogledati istini u oči i jasno kazati da prava radnika u Hrvatskoj u načelu ne postoje. Ona se gaze. Naši zaposlenici se sustavno obespravljuju i ponižavaju. Jedan od razloga je nefunkcioniranje pravosuđa i inspekcijskih službi. Hrvatska ima sve zakone i sva tijela kao i Njemačka, Austrija ili Luksemburg, koja bi trebala osigurati prava zaposlenika, kao i naravno prava poslodavaca. Ali u Hrvatskoj se zakoni ne primjenjuju, a institucije ne rade po zakonu. Jer zaposlenik Lidla ili Spara u Austriji ima 3 ili 4 puta višu plaću, a cijene u tom Lidlu ili Sparu su iste kao i u Hrvatskoj. Mnogi su proizvodi u Hrvatskoj čak i skuplji. Kako je onda moguće da hrvatski zaposlenik bude ovako potplaćen? Kako je moguće da u skladištu Lidla, u hladnjačama, na temperaturi od -20, pojedini zaposlenici rade nekad i 6 ili 8 sati? U Njemačkoj ne smiju raditi više od 2 sata. Što radi državni inspektorat? To jest, za koga radi naš inspektorat? Na hotelskim recepcijama u Njemačkoj sve češće su zaposleni Hrvati koji kažu otišli smo zbog loših uvjeta rada. Znači naši kvalificirani ugostiteljski djelatnici moraju useljavati u Njemačku ili gdje već, a istovremeno Hrvatska uvozi niže kvalificirano osoblje s Filipina, iz Srbije ili Šrilanke. Gdje je plan ministarstva da stvori takve zakonske okvire i subvencije da naši ugostitelji mogu zadržati naše ljude da rade u Hrvatskoj? Hrvatska vlada nema nikakav plan. Jedini plan hrvatske vlade je manipuliranje javnošću, a to se i vidi i u prijedlogu ovoga zakona. To se pokazalo u uvodnim napomenama, gdje se navodi kako ministarstvo je 2021. godine platilo agenciju Promociju Plus, koja radi istraživanje javnog mijenja, da ispita hrvatske zaposlenike što im to ne odgovara uvjetima rada. Nije potrebna agencija za istraživanje kako biste vidjeli anomalije na hrvatskom tržištu rada i razloge zašto nam stanovnici odlaze. Svaki čovjek u svom socijalnom okruženju zna nedostatke na hrvatskom tržištu rada i to u svim segmentima, od zdravstva, policije do instituta Ruđer Bošković. Znači nije Promocija Plus angažirana da utvrdi nepoznate činjenice, već je angažmana agencija za istraživanje medijskih kuća od strane vlade, ministarstava, državnih agencija i tvrtki način preko kojega Plenkovićeva vlada korumpira medije i utječe na istraživanje javnog mijenja. Usput, razbacivati novce poreznih obveznika kako bi se manipuliralo javnošću jest kazneno djelo par excellence. U Austriji je upravo zbog ovakovih rabota pala vlada, predsjednik vlade je pod istragom, a niz ljudi je završilo u zatvoru. Ovaj prijedlog zakonskih promjena je nepravedan. Uostalom, on neće ništa riješiti jer zakoni se u Hrvatskoj, kao što znamo, ne provode ispravno, već selektivno. Vaša vlada ima ciljanu politiku niskih plaća u javnim službama, kao i držanje zaposlenika u nesigurnom i ovisnom odnosu. Čuveni njemački car Friedrich Veliki uveo je nešto što se zove Staatsbeamta ili državni službenik. Dakle, državni službenici su zaposlenici s izuzetno visokim plaćama i mirovinama, jer logika je jasna, zakone ne provodi ministar, već ih provodi državna uprava. Zato je dobro plaćena javna služba preduvjet uređene države. Vladajućim HDZ, SDP, HNS moćnicima je pak temeljni interes da javna uprava ne funkcionira po zakonu i da bude neefikasna, jer uređena državna uprava bi značila nestanak današnjih vladajućih struktura,
a Hrvatska bi postala uspješna i efikasna. I tako će i biti. Protiv sam ovoga zakona jer je u potpunosti nepravedan i učinit će Hrvatsku još nepravednijom. Hvala vam. Replika kolega Miletić, izvolite. Poštovana kolegice, možete li mi odgovoriti kako jedan hrvatski policajac koji ima plaću 5000 kuna u Republici Hrvatskoj i ima troje djece i suprugu, kako taj čovjek može preživjeti iz mjeseca u mjesec? Dakle, hrvatski policajac je simbol države. Hrvatski policajac je onaj koji brine o redu, o sigurnosti. To je dakle zdrava elementarna logika ti govori da bi država sve trebala napraviti da hrvatski policajci budu zadovoljni, da budu dobro plaćeni, da budu na pravim radnim mjestima. Kako je moguće da ljudi koji u USKOK-u istražuju korupciju i zato su plaćeni, završili su visoke fakultete, položili pravosudne ispite, imaju plaću malo veću od 7000 kuna. Pa koja je to država Alana Forda? Što su ono napravili to? Izvolite odgovor na repliku. Hvala lijepa. Dakle, spomenula sam cara Fridriha Velikog koji je krajem 18. stoljeća taj problem riješio. Nije samo kolega Miletić u pitanje hrvatskih časnih policajaca, nego je to pitanje i djelatnika u poreznoj upravi. To je pitanje svih državnih službenika koji su temelj ove države, kralježnica ove države i namjerno ih se tlači. Ako vi tlačite danas čovjeka koji radi u poreznoj upravi, potplatite ga, stvorite preduvjete da mora sudjelovati u nečasnim radnjama jer će inače ostati bez to nešto malo kruha za svoju obitelj. A prolazit će kroz prste svi razni Tedeski i ne znam kome se sve opraštaju porezni dugovi ili porezne utaje koje su prijavljene, ne procesuiraju se. Dakle, nema blagostanja bez reda i zato je danas sveta dužnost svih nas urediti ovu državu kao što nam je nekoć bila sveta dužnost stvoriti i obraniti ovu državu. Hvala vam, nemate više replika. U ime Kluba zastupnika Za pravednu Hrvatsku, Domovinskog pokreta, govorit će poštovani zastupnik Ante Prkačin. Izvolite. Uvaženi kolega Hrebak mi je malo pokvario šemu, jer je imao jedan vrlo vrijedan govor. Ovo što je uvaženi kolega Hrebak rekao, to govori čovjek koji razumije svoju državu i svoj narod. Onaj ko razumije svoju državu i svoj narod progovoriti će o još nečem i ukoriti će sve nas ovdje. Prije 7-8 dana ili 9 dana raspravljalo se o dva kreditna zakona. I samo dvoje kolega sa ljevice su spomenuli kugu i koleru, pošast u hrvatskoj državi, puno gora je 19. To su agencije za naplatu potraživanja. Nitko od nas se nije sjetio, doduše mi u Domovinskom pokretu jesmo, u klubu ozbiljno raspravljali i zaključili da ne vrijedi o tome otvarati raspravu jer ništa napraviti nećemo. Međutim, nakon toga se sastalo predsjedništvo i traži da nijedan istup ne prođe, a da se ne spomenu agencije, lihvarske agencije za naplatu potraživanja. Gospodo draga, onaj ko razumije bilo svog naroda, a ovo je rečenica koju je izrekao pokojni kardinal Stepinac kad ga je Blažević kao tužitelj tužio i sudio nakon rata. Rekao je, kakva bih ja bio ništarija kad ne bi prepoznao bilo svoga naroda. Onaj ko prepoznaje bilo svoga naroda, taj zna što hrvatski narod doživljava i kako ga može obraniti. Kad bismo mi samo proveli ovlaš istragu o načinu na koji su agencije B2 Kapital, Matrix, kako se zovu, kakvim kapitalom su otkupile 40 milijardi kuna hrvatske imovine koja zapravo vrijedi 6, 7 ili 8 puta više. Samo da se pokrene takav postupak za utvrđivanje porijekla te imovine. Je li to domaći novac,
Je li to uvozni novac ili je to najvjerojatnije izvozno-uvozni novac? To je jedna dramska serija prije 50-ak godina kad je Miodrag Petrović Škalja rekao, a to je izvozno-uvozno. To je ono kad novac iz Hrvatske izađe tamo pa kao nečiji uđe ovdje. Da se dakle pokrene taj postupak, mi bismo dali zraka hrvatskome čovjeku, ojađenom hrvatskom čovjeku da počne rješavati te probleme, a hrvatska država mu može pomoći. Međutim, ozbiljna zamjerka vladajućima gori među hrvatskim narodom, ključa na hrvatskoj političkoj pozornici, u vladajućoj stranci Mir, u vladajućoj koaliciji Idila, predsjednika naše vlade i predsjednika vaše stranke prozivaju veleizdajnikom, nitko ne reagira. Progovorite, kažite, što mi iznesete svoj stav. Jedan ozbiljan čovjek, jedan od utemeljitelja HDZ-a, tvrdi, i to vrlo, vrlo ozbiljno, da je Andrej Plenković napravio više problema Hrvatskoj nego li Bakarić i Broz skupa. Radi se o Tomislavu Jeliću. Napadaju mene što nisam ja eksplicitni. Ja kritičan jesam, ali baš tako daleko ići ne mogu. Igor Vukić kao jedan ozbiljan istraživač ušao je u američke arhive. Nikola, molim te, ja ću prestati i ispričaj svoje. To je inače taktika Mosta. Dakle, baš sad moram. Oni ispričaju svoju priču i nakon toga ne postoji svijet. Nakon toga ne postoji svijet. Odmah se uzme mobitel, nije, nastavit ću drugom zgodom. Dakle, Igor Vukić je iz američkih arhiva izvadio fotografije koje nedvojbeno govore da Jasenovac nije najveće zlo u povijesti, nego najveća laž i najveća prevara. Zašto vladajuća stranka ne želi ispitati i istražiti što se tamo dogodilo? Zašto Igor Vukić nije savjetnik predsjednika, nego predsjedniku vlade je savjetnica izvjesna Lustig? Jer mi na taj način podilazimo Židovima. Židovi su ozbiljan narod, pametan narod, kvalitetan narod. Oni vide da je to najobičnije podilaženje i njih to ne zanima. Šta ta gospodica Lustig zna? Premijeru treba savjetnik za holokaust. Jel mu zna gospodica objasniti da su u Srbiji u zadnje 200 godina donešena tri rasna zakona? Je li zna gospođica Lustig da je Jugoslavija, prva Jugoslavija, 1940. godine donijela dva rasna ukaza i tako dalje? Znači, podilazi se nekome, a istinski se ne vodi računa o interesu hrvatskog naroda i hrvatske države.